Dobar večer, ovo je Dnevnik, izdvajamo. Povjerenik za proširenje Europske unije Oliver Verhaelyi posjetio BiH i poručio kako je za Uniju Zapadni Balkan prioritet. U Bosni i Hercegovini potvrđeno je 387 novih slučajeva zaraze koronavirusom, u HNŽ-u rekordnih 88. Biciklistički ultramaraton od Ledinca do Vukovara, koji se vozi u čast heroja Blage Zadre, polako prerasta u tradiciju. Nakon pauze, koja je za njih trajala 7 mjeseci, košarkaši Zrinskog sutra igraju prvu utakmicu nove sezone. U goste dolazi Promo iz Donjeg Vakufa, prijenos u programu televizije Herceg Bosne. Povjerenik Europske unije za susjedstvo i proširenje Oliver Verhaelyi stigao je danas u službenu posjetu Bosni i Hercegovini. U Sarajevu se susreo s predsjedateljem Vijeća ministara BiH Zoranom Tegeltijom, premijerom Federacije Fadilom Novalićem i premijerom Republike Srpske Radovanom Viškovićem. Tegelt je naglasio da se razgovaralo o 5 ključnih tema europskom putu BiH, izvještaju o napretku za 2020. u ekonomskom investicijskom planu, kao i o financijskoj pomoći. Što je nama jako važno bilo u izvještaju koje je predstavljeno u Briselu, jeste jasna poruka da je Zapadni Balkan ponovo na agendi Europske unije. Izjava komisara Verhaelyija da je Europskoj komisiji Zapadni Balkan važan prioritet je ohrabrila nas i dala nam nadu da će se proces proširenja Europske unije nastaviti, imajući u vidu da građani Bosne i Hercegovine žele taj put Bosne i Hercegovine prema Europskoj uniji. Verhaelyi je istaknuo da je Zapadni Balkan jedan od prioriteta Europske komisije. Komisija radi veoma snažno od prvog dana da da do znanja čitavom Zapadnom Balkanu kako je on prioritet za nas, da jačamo odnose s njim i ne samo to, nego mi Zapadni Balkan vidimo kao dio Europe, da ga vidimo dugoročno ili kratkoročno kao potpuno integriranog u Europsku uniju. Zato smo počeli raditi na novoj metodologiji proširenja. Počeli su pregovori sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom, te smo počeli projekt ubrzanog oporavka od krize COVID-19, a jednako tako radimo na ubrzanom smanjenju nejednakosti između Zapadnog Balkana i Europske unije. Razgovarali smo i o izvještaju o napretku Bosne i Hercegovine za 2020. godinu. Taj izvještaj obuhvata period od maja 2019. godine i vi znate da je to period u kome nije bio formiran savjet ministara, da je to bilo vrijeme kada nisu se provodile bilo kakve reforme koje su definisane u mišljenju Europske komisije i kao što ste i vidjeli, tamo ima i pozitivne ocjena, ali ima i ukazivanje da pojedinim oblastima nismo gotovo pa ništa i uradili. Zajednički radimo i zajednički ulažemo u razvoj gospodarstva čitave regije, zato radimo na investicijsko-razvojnom planu. Planirana je financijska injekcija od 9 milijardi, te privlačenje investicija u iznosu od 20 milijardi i vjerujemo da bi ova sredstva mogla omogućiti ekonomski rast regije od preko 3%. Govoreći o inicijativi mini Schengena, Verhaelyi ističe da bi on značio brzu mogućnost prolaska roba i ljudi, olakšalo bi se investiranje kao i platni promet. Verhaelyi je BiH posjetio samo nekoliko dana nakon što je izvještaj Europske komisije pokazao kako BiH nije zabilježila značajan napredak u nekoliko područja. Naravno, Željko Komšić je sve to protumačio na svoj način, no što kaže struka, provjerila je Ana Lukač. U političkoj javnosti gotovo da su izostale reakcije u izvještaju Europske komisije o napretku Bosne i Hercegovine. Politolog Ivan Kraljević smatra kako je razlog tomu činjenica da je u BiH malo toga i napravljeno.
nekako je po strani završilo ovo izvješće, jer su očigledno svi svjesni da je vrlo malo urađeno u proteklih godinu i pol. Poglavito ako je riječ o onih 14 prioriteta Europske komisije koji su stavljeni pred vladajuće u Bosni i Hercegovini. Među malo onih koji su komentirali izvještaj Europske komisije našao se Željko Komšić, koji je kazao kako izvještaj pokazuje da HDZ blokira europski put BiH. Politolog Goran Kutle smatra kako je u BiH već postala praksa da svatko tumači kako mu odgovara. On naravno pokušava te ideje nametnuti kao da je on neki vrlo bitan politički faktor, a vidjeli smo više navrata na vanjsko-političkom planu da je on dobio čistu jedinicu, dakle da nije nikakve dobrosusjedske odnose uspostavio, da nema nekih uspjeha u diplomatskom pogledu. Isto tako, dakle, te izjave o kazni ne bi drugačije tumačio nego jednostavno jedan jeftin pokušaj populizma i ništa drugo. I dok neki političari u BiH žele izmijeniti ustav, ali i karakter države, navodeći kako europski princip podrazumijeva građansku državu, upravo europska prijestolnica Brisel počiva na principu federalizma. Kad je riječ o konstitutivnosti naroda, mislim da konstitutivnost naroda u Bosni i Hercegovini je realnost i od toga treba krenuti, i mislim da o tome svjedoče i posljednje izjave specijalnog predstavnika EU u BiH Johana Zatlera, koji je rekao, dakle, da će konstitutivni narod imati u budućnosti itekako veliku važnost u Bosni i Hercegovini. Stoga Komšićeve neke ideje ne mogu imati neko veliko uporište. Ono na čemu BiH treba poraditi u idućem razdoblju je reforma i jačanje vladavine prava i suzbijanja korupcije, dva uvjeta od kojih sve mora krenuti. Ono što je također bitno je usklađivanje domaćeg zakonodavstva s pravnom stečevinom Europske unije, a na tom planu, smatra Kraljević, nije napravljeno ništa. Ono što može biti u ovom trenutku pozitivna vijest za Bosnu i Hercegovinu, ako tako možemo govoriti, jest ovaj ekonomsko-investicijski plan Europske unije, gdje su milijarde na raspolaganju, od toga i gotovo 2 milijarde su na raspolaganju Bosni i Hercegovini za jačanje institucija, ali i za jačanje gospodarskih procesa i samim time i mogućnosti za otvaranje novih radnih mjesta. Treba napomenuti kako je Europska komisija pred BiH stavila 14 prioriteta, među kojih se spominje izmjena izbornog zakonodavstva i potpuno demokratsko predstavljanje konstitutivnih naroda i manjina. U Bosni i Hercegovini potvrđeno je 387 novih slučajeva zaraze koronavirusom, što je manje nego dan ranije, ali je zato povećan broj umrlih, jer je zabilježeno 13 takvih slučajeva, dok ih je jučer bilo 5. Kako su izvijestili entitetski zavodi za javno zdravstvo, u protekla 24 sata u BiH je testirano nešto više od 2100 uzoraka, a zaraza je potvrđena u 260 osoba iz Federacije te 127 iz Republike Srpske. I prema podacima od petka, pojedinačno je najveći broj novozaraženih s područja Sarajevske županije, gdje je zabilježeno 69 novih slučajeva, te iz Banja Luke s 44 novozaražena. U protekla 24 sata na području Županije Zapadnohercegovačke registrirano je 14 novozaraženih osoba, iz Širokog Brijega 4, Gruda 9 i Ljubuškog 1. U tom razdoblju od koronavirusa oporavile su se 32 osobe. Na području Županije Zapadnohercegovačke na prisustvo koronavirusa trenutno je pozitivno 197 osoba, od toga 90 u Širokom Brijegu, 77 u Ljubuškom, 22 u Grudama i 8 u Posušju. U Klinici za infektivne bolesti Sveučilišne kliničke bolnice Mostar preminuo je muškarac iz Ljubuškog, rođen 1961. godine. Na bolničkom liječenju trenutno su 33 bolesnika, od kojih je 8 na invazivnoj, a 2 na neinvazivnoj mehaničkoj ventilaciji. Ostali su klinički stabilno. Tijekom jučerašnjeg dana otpuštena su 2 pacijenta u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Novozaraženih je 88, i to 50 iz Mostara, 27 iz Čitluka, 4 iz Konjica, 3 iz Čapljine i Jablanice te 1 iz Stoca.
Ljeto je iza nas, a situacija u turizmu nikada lošija. Umjesto prihoda ove godine zbrajaju se gubici, ali i postavlja pitanje što će biti s hercegovačkim turizmom. Kako trenutačno stoje stvari, provjerila je naša Maja Pašalić. Neum prepun turista, Međugorje potpuno prazno. Tako je ovog ljeta izgledala slika hercegovačkog turizma. Pandemija koronavirusa i odluka o zatvaranju granica domaćim turistima približila je Neum i tako u određenoj mjeri tom turističkom odredištu spasila sezonu, dok je ista odluka na Međugorje, ali i druga mjesta utjecala potpuno suprotno. Ona odluka vijeća ministara koja je bila tako nesmotrena, o kojoj smo isto progovarali na zadnjoj sjednici Skupštine, gdje smo tražili da se otvore granice. Granice je trebalo otvoriti u 7. i 8. mjesecu, kad su tu bili i mogli biti u prolazu neki turisti koji su boravili na Jadranu. Pa pogledajte što je radila Republika Hrvatska. Uradila je pametnu stvar. I pokušala i bar dijelom spasila gospodarstvo, odnosno omogućila da se nešto uprihodi. Mi smo glumili da smo eto tako nešto prepametni, pa da ćemo mi malo uvjetovati Evropsku uniju, pa ako ne date vi nama, ne damo ni mi vama. I što smo dobili kao konačni ishod? Sreća, pa smo u Neumu dobrim dijelom iskoristili domaće resurse, pa ta destinacija nije imala problem kad je u pitanju ova turistička sezona, a sve ostale su debelo u minusu. Zbog čega se danas umjesto prihoda zbrajaju gubici? Za oko 90%, kažu iz turističke zajednice Hercegovačko-neretvanske županije, na tom području smanjen je broj dolazaka gostiju. Što je jednostavno zamislivo da je otprilike toliko smanjen broj i dolazaka i noćenja, to je ogromna brojka, tako da o nekim tačnim podacima možda još i ne rano govoriti, nego su oni toliko zanemarivi, ne, jednostavno je teško i pronaći tačne podatke. A financijski? Pa financijski, evo vidimo da je vlada naše kantona uradila taj korona zakon, već su dosta ljudi dobilo te, isplaćeni su ovi financijska sredstva koja je trebala, međutim, lično mislim da je to samo jedna kap u moru u odnosu na ono sve koliko su financijski gubici, svi koji direktno, ali indirektno rade u turizmu, znači ova jednostavno pandemija je pogodila ne samo turističke radnike, nego i poljoprivrednike. Evo vidimo i vinare i trgovinu. Znači, turizam jednostavno, pogotovo u našem kantonu, je grana koja veže sve ostale grane. Tako da mislim, to niko neće ostati kao građani ovog našeg kantona. Pa su tako brojni ugostiteljski objekti, hotelijeri ili iznajmljivači smještaja ističu već stavili ključ u bravu, što je početkom godine bilo nezamislivo. Ako kažemo podatak da smo oko nove godine u Mostaru samo imali oko 90% popunjenost u hotelima i motelima, znači to su bili podaci koji su nas jednostavno davali snagu da će u narednom periodu biti još bolje, da gdje smo stvarno vjerovali da nas očekuje jedna nevjerovatna sezona, ali evo moramo reći da se desilo što se desilo, to niko od nas nije kriv. Jednostavno moramo se uklopiti ove tokove, pokušati na sve moguće načine animirati, da tako kažem, i domaće goste, animirati ljude iz regije kojima su granice Bosne i Hercegovine okrenute, da pokušamo u toku ove zimske sezone privući bar nešto turista da se ova situacija koliko toliko popravi. A to će pokušati, dodaju iz turističke zajednice, budući da slijedi zimska sezona promoviranjem i isticanjem turističkih potencijala poput primjerice Rujišta i Blidinja. Vlada Županije Središnje Bosne usvojila je izvješće tima za borbu protiv korupcije o realizaciji akcijskog plana za prevenciju korupcije u vrijeme pandemije koronavirusa. Nama je to bila prigoda da saznamo dokle se došlo u pripremama za donošenje zakonskih propisa za tu oblast. Vlada Županije Središnja Bosna je sredinom 2016. usvojila strategiju borbe protiv korupcije i akcioni plan za njezinu provedbu. Imenovan je i tim za prevenciju korupcije, koji je nekad više, nekad manje aktivno radio na realizaciji plana u smislu da su sva ministarstva donijela strateške dokumente kojima su stvorene pretpostavke da se aktivnosti integriraju na sve institucije kako bi se preduprijedile možebitne koruptivne radnje. Mogu reći da smo do sada jedan značajan napredak
napravili u toj oblasti, znači i prevenciji i borbi protiv korupcije, a danas smo vladi podnijeli izvještaj o realizaciji akcionog plana za borbu protiv korupcije i sprečavanje korupcije u vrijeme pandemije COVID-19. Vlada je usvojila taj izvještaj bez primjedbi, s tim da smo mi, kao što ranije već znate, prepoznali tih 5 kritičnih oblasti gdje bi mogla u vrijeme pandemije COVID-19 da se pojavi raznorazni oblici korupcije. Kritične točke su donacije međunarodnih organizacija, javne nabavke, zapošljavanje, poticaji i ugrožavanje ljudskih prava. S tim u vezi poduzeli smo preventivne mjere da ne dođe do izvršenja bilo koje koruptivnog djela. I evo, mislim da smo u velikoj mjeri, da ne kažem, u potpunosti uspjeli to. Najbitnija stvar koja je realizirana, naglašava naš sugovornik, je izrada nacrta Zakona o sprječavanju korupcije. Puni naziv tog zakona je Zakon o kantonalnom uredu u prevenciji korupcije i koordinaciji borbe protiv korupcije. S tim ćemo imati temelje i osnovu za borbu protiv korupcije, da tako kažem. To je jedan zakonski okvir bez kojeg zaista ne možemo djelovati. Znači, kad budemo imali zakon, na osnovu zakona ćemo moći poduzimati sve ove preventivne mjere o čemu sam ja sad govorio. Ja sam bio dio interresornog tima za izradu nacrta, zakon je urađen u fazi nacrta, dostavljen je vladi, vlada će dalje poduzeti mjere da ga dostavi skupština na usvajanje i eventualno neke izmjene, dopune, amandmane itd. Nadam se da će to ići ubrzo, da će se to desiti. Pa ne mogu obećati, ali evo, vjerujte, s obzirom na dosadašnju podršku vlade koju smo imali, a isto tako i skupštine, mislim da će to biti u vrlo brzom, kratkom nekom periodu. Tim za prevenciju korupcije je uspio i sačiniti 2 baze podataka. Prva je baza imenovanih dužnosnika. Baza, to je evidencija svih zaposlenih u javnom sektoru u našem kantonu. Znači, ljudi će imati, građani na internetu, evidenciju i imat će pregled svi zaposleni u javnom sektoru, gdje rade, šta rade, koje poslove obavljaju, koliko imaju plaću itd. Mislim da je to i naš zadatak i cilj da transparentno, znači da građani su upoznati sa svim dešavanjima, gdje ide njihov novac, gdje se troši, na koji način itd. Ako bolje u budućnosti, imamo još intencije za neke druge baze, ali o tom potom. Evo. Prošle godine smo iz Ledinca pored Gruda, rodnog mjesta Blage Zadre, ispratili prvi biciklistički maraton prema Vukovaru. Već tada je bilo naznaka da će se nastaviti i ove godine. Marko Zeljko. Ne možemo istinskom heroju Blagi Zadre uživo reći hvala, ali zato uspomenu na njega nije problem još jednom se naći s ljudima koji će u to ime odvoziti kilometre. Početak, rodno mjesto Ledinac, odredište Vukovar. Ide se nešto drugačijom rutom, ali opet simboličnom. Tko će se pridružiti atletskom klubu Trekking i planinarskom klubu Grude 1955. kazao je jedan od organizatora. Ja i moja ekipa, znači većinom su ovi stari vozači, ima još Darko Bratelj Brateljac iz biciklističkog kluba Tigrovi što nas je pridružio. Još će nam se putom isto pridružiti par biciklista iz Tigrova, ekipa iz biciklističkog kluba Ramo isto iz Zagreba. I znači, malo smo izmijenili rutu, ne idemo za Karlovac, nego idemo za Topusko doli, Topusko Sisak doli, Hrvatska Kostajnica, idemo donjim krajem, znači povezati gdje su bile najkrvavije bitke u Domovinskom ratu, idemo povezati te i odati počast svim hrvatskim braniteljima koji su pali i dali svoje živote za domovinu. U Ledinac nas uvijek pozove domaći čovjek, poznati ultramaratonac Stipe Leko Ćipa. Na pragu 70. godine života vozit će dok je zdravlja, volja nije upitna. Još ove godine mogu voziti, da li će biti dogodno, vidjet ćemo. U svakom slučaju dobili smo od Ministarstva branitelja uvjerenje da će nas podržati narednih godina da ovo zaista postane tradicija i eto, to mi je satisfakcija i to me gura da i dalje koliko mogu doprinesem tome. Mislim da smo sve rekli i o Blagi i o ovom činu i zašto idemo ovim putem kojim idemo. Ima i kraćih puteva, ali evo. Blago je samo jedan od plemenitih branitelja koji neraskidivo povezuju Hrvate s obje strane granice. Prošlogodišnje emocije ljudi po mjestima kojima su prolazili cijelom pothvatu daju puni smisao. Pa, razgovor teče normala, baš ono... Evo, danas ćemo, sad ćemo doći u to mjesto, koga ćemo sresti, ko će nas dočekat. Cijela ekipa je faktički bila u ratu, izašla iz Domovinskog rata i sretneš ljude koje nisu očekivao da ga tu sres. Ono. Možemo obećati da ćemo kao i prošle godine
potrudit se da živi i zdravi dođemo na Trpinjsku cestu. Nadamo se da vas nećemo ničim na ovom putu osramotiti, a mi smo ponosni kako na vas. On je rođen ovdje odavde iza crkve, ova prva trošna kuća, 50 metara iza ove crkve. Kad mi je bilo 10 godina otišao u Slavoniju. Eto, ja sam i njegov rođak, pa mi je obaveza više. Plan je doći u Vukovar 16. listopada na dan pogibije Blage Zadre. Ovako je Ledinac izgledao u posljednjim godinama prije ratnog vihora koji je i njegov život odnio. Blago i danas prisutan među nama na drugačiji način. Diplomandi farmaceutskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru danas su imali razloga za slavlje. Na održanoj promociji uručene su im diplome. U skladu s epidemiološkim mjerama koje su na snazi zbog pandemije koronavirusa, svečana promocija održana je u novo uređenom kampusu Sveučilišta u Mostaru. Današnji dan u okruženju našega kampusa posjeća nas na promocije iz filmova, američkih proslava i promocija diploma na europske prakse. I dobro je da nas posjeća jer smo mi danas simbolično povezani s akademskim univerzumom. Ali ovaj današnji dan i događaj povezuje nas i sa razvijenim svijetom i kroz stečeno znanje. Duboko sam uvjeren da vi, poštovani diplomandi, posjedujete konkurentno znanje, znanje koje je ravno vašim kolegama i u Europi i svijetu. Dekanica profesorica doktorica Monika Tomić pozdravila je nazočne, naglasila važnost farmaceutske struke u ovim novim izazovnim vremenima. Od današnjeg dana vi postajete jedan od tih ozbiljnih stručnjaka koji će izravno krojiti sudbinu pacijenta. Stoga vam želim da u svojim odlukama budete sigurni, u postupcima mudri, a u svom srcu čisti, baš kao što smo vas pokušavali učiti svih ovih godina. Diplomanti u svečanom raspoloženju poručuju kako se trudi, rad i isplati. Zadovoljni su nastavom na fakultetu, a posebno stručnom praksom. Tijekom studiranja imali smo dosta vježbi iz različitih kolegija. Pri tim vježbama imali smo dostupne sve potrebne materijale, kemikalije i uređaje. Zapravo kroz praktični rad smo živjeli teoriju koju smo proučavali na predavanjima. Ponekad je bilo i teško jer su vježbe dugotrajne i naporne. Međutim, uz dobru organizaciju sve se to uspije posložiti, a i prednost je svakako rad u malim skupinama jer je nam je profesor, odnosno voditelj vježbi, bio uvijek dostupan za sva pitanja ili nejasnoće. Današnja promocija diplomanata na sveučilištu bila je prva koja je održana na otvorenom prostoru. Zbirka kratkih priča Svetkovina Magdalene Blažević predstavljene su mostarskoj publici na maloj sceni HNK. Na predstavljanju knjige bila je Marlena Knezović. U prvijencu Svetkovina autorica je probrala 25 priča koje kroz različita prije svega ženska iskustva govore o međuljudskim odnosima. Ta iskustva obuhvaćaju nekakve mračnu stranu općenito života, a pogotovo tog ženskog zrelog doba, majčinstvo, bračna iskustva, preljubi itd. Svaki autor u sebi već nosi svoje teme, tako da nije bilo dileme o čemu će Magdalena pisati, kazala nam je. Otišla je u svoje selo kraj Žepča gdje je rođena i odrasla, te razgovarala sa ženama koje danas imaju preko 80 godina. Zabilježila je na papir njihove sudbine, napravila priče i žive likove. Još dok sam bila dijete, slušali smo te priče o ženama koje su zbog nekakve nesretne ljubavi, zbog neželjene trudnoće, počinile samoubojstvo, čedomorstvo. Sve to nekako bilo strašno, ali kao neka mračna bajka. I onda u toj nekoj zreloj dobi kad dođete imate i vlastitu djecu i brak i možete razumjeti te žene koje su u to doba živjele. A onda nekako možete i pisati o tome. Ja sam počela kasno pisati te teme koje obrađujem i jesu za ovo doba u kojem ja pišem. Sa 25 ne možete obrađivati takve teme.
Autorica je naslovila svoju knjigu prema istoimenoj priči iz ove zbirke koju smatra jednom od nježnijih. Riječ je o ljubavnoj priči koja govori o ženi koja je udana, ima dijete, živi u nesretnom braku i predaje se svijetu fantazije. Ona zapravo jedva čeka da svi odu spava, da svijet utihne, da se ona prepusti svojim mislima. Tu izmaštava muškarca svog života i osmišljava scenarije, najljepše scenarije koji se njoj mogu dogoditi. I zanimljivo je da i u tim scenarijima ona zapravo ne traži mnogo. Traži samo malo ljubavi, dodir. I na neki način i u toj priči je naslov ironičan zapravo. To su njezine svetkovine, trenutak kad ona može biti sama sa sobom i zapravo to je jedino vrijeme kad ona može raditi što želi. To je jedino u njezinoj glavi. Ostali dio dana ona provodi brinući se za dijete, za muža, za stan i tako dalje. Magdalenin Prvijenac je najbolji koji se pojavio u zadnjih 10 godina na književnoj sceni u BiH, Hrvatskoj pa čak i šire, kazao je urednik knjige Sejid Serdarević. Magdalena se pokazuje kao spisateljica vrsna koja vrlo dobro s jedne strane zna napisati priču, s druge strane stilski redundantna kako bi kroz tu redundanciju, kroz zapravo minimalne rečenice probudila tu maksimalnu emociju koja se krije u svakoj od tih priča. S urednikom Sejdom slaže se i Josip Mlakić koji je u Senku Marić predstavljao knjigu. Kazao je kako je ovo jedan od najboljih debitantskih knjiga hrvatske književnosti. Magdalena, što je vrlo zanimljivo za jednog debitanta, ima već toliko dobro izgrađen stil da se njene priče mogu vrlo lako prepoznati. Ja sam bio u žiriju književne nagrade Zijed Zdravić koji je prošle godine dobila Magdalena, a natječaj anonimni. Ja sam nakon par rečenica prepoznao da se radi o njenim pričama, što je znak jednog književnog umijeća. Dakle, da netko već ima sa prvom knjigom izgrađen taj stil. Magdaleninu zbirku objavila je Zagrebačka Fraktura, a njene priče nastajale su prethodnih godina od kojih su neke dobile i nagrade na regionalnim festivalima. Knjiga se može kupiti u knjižarama u Hrvatskoj i Srbiji. Za sad još nije objavljena u BiH, ali može se naručiti online preko interneta. Dok će nogometaši u Premier ligi ovaj vikend odmarati, kod košarkaša je na rasporedu drugo kolo. Zrinski će u Mostaru dočekati ekipu Proma. Nakon nešto više od 7 mjeseci, košarkaši Zrinskog odigraće prvenstvenu utakmicu. U prvom kolu bile su slobodni, a sada na svom terenu dočekuju momčad Proma, koja je odlično otvorila sezonu vjerljivom pobjedom nad Bratuncem. Trener Zrinskog ističe kako njegova momčad jedva čeka istrčati na parket sutra i da pobjedom žele otvoriti novu sezonu. Dobro smo trenirali ovaj pripremni period, bilo je dosta naporno. Mislim da smo se dosta dobro pripremili, zaobišle su nas i ozljede, tako da mislim da spremni da očekujemo sutrašnju utakmicu protiv Prome. Neće biti lagano, oni su dobra ekipa, nepredvidljiva. Iskusno imaju 3 američka košarkaša, prvo kolo su relativno lagano pobjedili Bratunac koji je, ne mogu reći, jedan od favorita ove lige, ali su sigurno ekipa koja pretendira za sami vrh, tako da sigurno da nas očekuje vrlo teška utakmica sutra. Ja se nadam da ćemo obraniti domaći teren, odigrati na gornjoj granici svoje mogućnosti i obilježiti važnu pobjedu. Zrinski je možda i najmlađa ekipa u ligi. U igračkom kadru imaju 9 igrača iz Mostara i Hercegovine i u ovoj sezoni žele im dati priliku da se dokažu. Trener Nikolić isticao je kako će njegova momčad naporno raditi, a to potvrđuju igrači. Prošao je taj ciklus od 50 dana priprema gdje smo stvarno dobro trenirali. Uloge se podijelile naravno ekipi. Ništa, želimo pokazati šta smo to radili zapravo u pripremama, koliko smo dobro trenirali. Svi smo željni dokazivanja i pobjeđivanja utakmica. Mi jesmo jedna od najmlađih možda ekipa u ligi, ali na terenu moramo biti energetski uvijek na visokom nivou, pogotovo u obrambenom dijelu, pa tako i sutra. A sutra će momčad Zrinskog biti u punom sastavu. Zadovoljni su i time što u pripremnom razdoblju nisu imali ozlijeđenih igrača. Nedostatak iskustva probat će nadoknaditi borbenim pristupom od prve do zadnje minute. Fali nam
možda tog individualnog kvaliteta i iskustva, ali to moramo jednostavno svaku utakmicu kompenzirati sa energijom, jakom obranom i igrom u visokom ritmu. Ne budemo li igrali u takvu košarku, nećemo imati puno šanse, jer kažem, ako uložimo jednaku energiju koja je iskusnija ekipa, uvijek su te ekipe uvijek u prednosti. Jel? Dvoboj Zrinskog i Proma na rasporedu je sutra od 17 sati u dvorani na Bijelom brijegu u Mostaru. Ovaj susret imate priliku pratiti uživo samo u programu televizije Herceg Bosne. Gledali ste Dnevnik. Hvala na pozornosti i doviđenja.